Na konferenciji za medije je skoro 365 vijesti, upravo prema nazivu klubskog projekta Libertas 365, 365 dana košarke u gradu. Nakon što je predsjednik rezimirao 2021. i najavio pohod u 2022. na Premier ligu, predstavljen je turnir za kategorije U12 i U17. Ovdje je stvarno uloženo puno truda na svim razinama i ja sam siguran da će ovo u idućim godinama biti još više i još bolje i na još većoj razini. Evo, sad za par dana čeka nas novogodišnji turnir. Nadam se da će biti podržan, nadam se da će proći dobro. Kad kažem da će proći dobro, prvenstveno mislim na ova luda vremena po pitanju korone. Na to sam naravno najviše bio, ali evo, nadam se da će sve biti okej. Mislim da se osjeća iznutra, da pušu neki novi vjetrovi. Meni kao treneru je jako drago vidjeti ovo sve skupa što se događa u zadnje vrijeme i nekako ekipiranje uprave i sve ovo što radimo ka boljitku košarke. Voditelj škole košarke nastavno na izjave Kunce i Vreće dodaju kako je inicijativa projekta Libertas 365 od iznimne važnosti. I osnovna želja svih nas je da na ovaj način animiramo što veći broj djece za bavljanje košarkom, da što više ljudi bude uključeno, da se biti košarka što više prati, da bude što više u medijima i ako uspijemo, znači, održati kontinuitet i da to traje, da ne bude ono što se kaže plesalo jedno ljeto, onda sam siguran da ćemo na kraju imati jedan klub koji će biti u biti, pa evo, ne znam dokle da dođemo, ali koji će biti stabilan i u širim klubovima. Novogodišnji Libertas Cup igra se od 27. prosinca, a nastupit će u dvije uzrasne kategorije, ukupno 14 momčadi iz 12 različitih klubova.